da među veganima imamo sportaša i ljudi koji se bave i težim fizičkim aktivnostima, da pokažemo da vegani nisu samo ljudi koji obavljaju svakodnevne aktivnosti i rade u uredu, nego također veganstvo je za sve, za djecu, trudnice, starije ljude, sportaše. A Ana će nam ispričati kao maratonka kako je ona zapravo uspjela spojiti veganstvo i svoj trg. Ja ću vam pričati o tome kako vegani žive sport i kako vegansku ishranu mogu ukomponirati u svakodnevne vrlo zahtjevne fizičke aktivnosti. Kažu da svaka priča treba imati svoj početak.